Sad ću još objaviti nešto. Znači, nisam te dirao, nemam veze s tim što spominješ te gluposti, ovo ono. Posljednji put rekao prije dva dana, nemoj me uzmat usta opet. To što ti, što se viđaš sa svjedocima, što si čovjeka namjestili sa Sejom Dumanić i to, i što se ovdje karaš za lovu, nemoj se meni šlepat, va, molim te. Nemoj jebot Ismet Dahić materu šupak. Pusti ne, ba, to je budala. Evo sad ću poslati, objaviti vam, više nisam dobra, psički sam pukla, ovo ono, budala, ba, bježi, jeb, manije, ba. Sutra će ti jebat mater i džaba će te iznervirat, bježi, čeraj to. Ba. Čuj, ja, Srbi ide. Bos, pozdrav za Srbi Bos. Čuj, ja, ubio Ramizam. Kaže Nure da si ga slučajno blokirao, da ga odblokiraš. Ne.